da pobjedničke liste Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske stranke umirovljenika, Hrvatske narodne stranke, Hrvatske demokršćanske stranke i svih onih naših koalicijskih partnera. Pozdravljam naravno naše pristaše, članice i članove HDZ-a danas ovdje u Rijeci na predstavljanju programa najprije Hrvatske demokratske zajednice koji je usvojen na svim stranačkim tijelima i koji zapravo pokazuje i govori i daje odgovore na pitanja što mi to želimo nakon 8 godina obnašanja vlasti u Hrvatskoj, na ratu u Ukrajini i koronavirusom koji ne promijenio živote svima, sjećamo se 2020. godine. Tu je naravno i potres koji nas je zadesio, Agrokor i sve ono, da ne nabrajam sve te izazove, bili su zaista teški, ali mi smo u svim tim izazovima uspjeli nalaziti rješenja. Znamo za koji dan, znači ta sigurnost koja nam je bitna s obzirom na međunarodne okolnosti i na sve ono što se događa danas u Europi i u svijetu, mislim da je to jako bitno da je država generira jedan faktor sigurnosti. Država Hrvatska i suverena Hrvatska, gledali smo naravno sve segmente razvoja pokriti i ono što želim naglasiti najkraće možda od toga da vas previše ne zamaram jer program je zaista sveobuhvatan i pozivam sve ljude da to pogledaju, mi smo to radili u jednom timu ljudi koji su naravno imaju iskustvo, ali imaju i viziju što napraviti i kako sastaviti što bolji program. Tu je najvažnija stvar kad govorim o uspješnoj Hrvatskoj, da i dalje suzbijamo inflatorne pritiske u Hrvatskoj, što smo do sada uspješno radili, dolazi naravno željeznica. Što se tiče vitalne Hrvatske, je podizanje kvalitete života svih generacija građana, ulaganje u demografsku obnovu, tako da, ajmo reći da je potpore koje smo uveli i do sada, mi ćemo ih udvostručiti, jednokratne novčane potpore za novorođeno dijete. Kad govorimo o suverenoj Hrvatskoj, petom prioritetu, Hrvatska je sigurna zemlja, to sam već nešto rekao, mi moramo čuvati našu granicu, imamo znači, modernu vojsku, ponosnu državu, to znamo i iz Domovinskog rata, ali u svakom slučaju nastavit ćemo s osiguravanjem skrbi i brigom o svim hrvatskim braniteljima, to je do sada ministar Medved po svojem ministarstvu uspješno radio, određene poslove i vode projekte, vode te zapravo ključne stvari od Porto Varoša koji evo čekamo građevinsku dozvolu koji nam je ključan za rijeku u toj tranziciji rijeke prema moru. Naravno i svega toga, tako da ja vjerujem u ove ljude, oni su svi pozitivni i evo, iza njih su rezultati, tako da mi optimistično ulazimo u ove izbore. Vidite da je kampanja malo neobična, izbori su prvo na jedan dan koji nikad do sada nisu bili, odnosno neobično da izbori budu u srijedu, ali to nas ništa ne opterećuje, pozitivni smo. Sva ova postignuća ćemo istaknuti u ovoj kampanji i naravno ono što nam je najbitnije, imamo program, imamo viziju i znamo što želimo napraviti za ovaj kraj, što naravno nismo uspjeli i ne možete sve napraviti u 4 godine, tako da treba nam još vremena. I znači, vlada je zamrznula. Evo, prvo što se učinilo bilo je to da je zaslugom našeg nositelja liste i tadašnjeg ministra prometa, dakle odnosili su se pregovori sa BINA Istrom i krenulo se u završetak punog profila istarskog Y-a do tunela Učka i to se na svu sreću jednom jakom dinamikom brzo i učinilo. Krenuli ste sa SDP-om, sada s HDZ-om, zašto? A evo ja ću vam na to probati dati odgovore. To što znate, Hrvatska stranka umirovljenika uvijek se bori za bolji status umirovljenika, svih osoba starije životne dobi. I u nedalekoj prošlosti, išli smo mi, kad smo bili u koaliciji sa vladom SDP-a, tražili smo mi i rojal, i obiteljske mirovine, bolji život, bolji status nas umirovljenika. Negdje i do 250, 300 eura su nekima mirovine porasle, što za njihov standard, vjerujte mi, jako, jako puno znači. Svi sami znate da su umirovljenici, ajmo reći, najugroženija skupina.